Izgleda da je netko bio jako zločesta djevojka, jer mislim da nema ništa zločestije od krađe novca poreznih obveznika za financiranje svoje neprofitne organizacije, dok zapravo tim novcem financiraš svoj način života. I naravno, govorimo o supruzi Gavina Newsoma. Oni su zaista nevjerojatni uzori i njihove vrijednosti su američke vrijednosti, a mi ih moramo oživjeti i pružiti nadu svima. Čuli smo guvernera, ali još nismo čuli vaše mišljenje o ovoj istrazi. Što želite reći? Samo sam jako zahvalna na ovoj inspiraciji i vodstvu. Trebamo više ovoga. Hej, ovo su stvari koje se događaju u drugim zemljama. To je sve što ću reći. Događa se u drugim zemljama. Tko želi krenuti na mene, krenite na mene. Lijepo je vidjeti vas oboje. Prva damo, drago mi je što vas vidim. Hvala vam, guverneru. Hvala puno. Katie, mislim, kad pogledaš oko sebe, svi su ovdje dolje. Za one koji nisu upoznati, guverner Kalifornije, koji je nekako doveo do potpune destrukcije tog grada i razmišlja o tome da postane predsjednički kandidat demokrata, ispostavilo se da ga je njegova supruga uvalila u male probleme. Hajde da saznamo što se događa. Za početak, danas je napisao ovu objavu. Moja supruga i ja našli smo se na listi za odstrel Donalda Trumpa. On je naredio svom ministarstvu pravosuđa da nas istraži. Nisu pronašli nikakav zločin. Jednostavno pokušavaju pronaći kazneno djelo. Vijest dana. Kada netko traži zločin, počinje tako što ga pokušava pronaći. U svakom slučaju ne ide za mnom zbog zločestih tweetova, već zato što razmišljam o kandidaturi za predsjednika. Mrzi što ga stalno prozivam. On je jednostavno najkorumpiraniji predsjednik u američkoj povijesti. Nemamo što skrivati. Gospodine predsjedniče, renite na mene. Ne idem nikamo. Ovo je Gavin Newsom. Tipičan, zgodan Amerikanac. Onakav muškarac za kojeg biste pretpostavili da bi bio pravi izbor za predsjednika. Osim što, ako pogledate što je sve radio, možda bi vam to bilo malo sumnjivo. Sada, ono što je zanimljivo u vezi ove optužbe i samo kao jednostavan, čist početak. Činjenica je da je istraga započela s Bidenom, a ne s Donaldom Trumpom. Zašto govorimo o supruzi Gavina Newsoma? Nije zato što me to posebno zanima, već zato što smo dopustili tim ljudima da dođu na vlast, koji su korumpirani, a onda pokušavaju koristiti medije kako bi nas manipulirali i zbunili oko toga jesu li oni korumpirani ili nisu. Sve to vrijeme dopuštaju da se užasne stvari događaju u njihovim vlastitim gradovima, u njihovim vlastitim okruzima. Kao što ćemo uskoro vidjeti što se zapravo događa u LA-u. To je za mene problem. Jer ako želimo da naše društvo bude zdravo mjesto, ako želimo da naša djeca odrastaju u boljem svijetu, moramo početi tako da kažemo da ljudi koji su na čelu, a nisu legitimni vođe, nisu ljudi koji zapravo imaju moral. Ljudi koji su spremni koristiti javna sredstva i lagati i manipulirati.